U vijestima u pola sedam pogledajte kako poslanici vlasti i opozicije vide poziciju Crne Gore u oči glasanja o rezoluciji Ujedinjenih nacija o genocidu u Srebrenici i kako očekuju da postupi vlada premijera Milojka Spajića u tom slučaju. Šta su poručili advokati okrivljenih zbog prepiski u Sky aplikaciji sa skupa ispred Višeg suda? Budva u predsezoni raskopana. Hoće li građevinski radovi u metropoli turizma biti završeni do početka glavne sezone? O ovim i ostalim temama više u pola sedam.